Predsjednica američkog predstavničkog doma Nancy Pelosi rekla je da njena posjeta Tajvanu ni na koji način nije u suprotnosti sa dugogodišnjom politikom Vašingtona prema ovom samoupravnom ostrvu nakon što je sletela u Tajpej u utorak, nešto nakon 22 časa po lokalnom vremenu. Pelosi je u prvoj izjavi nakon sletanja rekla: "Posjeta naše delegacije Kongresa Tajvanu odaje počast nepokolebljivoj posvećenosti Amerike podršci živahnoj tajvanskoj demokratiji." Još je dodala: "Naši razgovori sa tajvanskim čelnicima fokusirat će se na ponovno potvrđivanje podrške našem partneru i na promovisanje naših zajedničkih interesa, uključujući unapređenje slobode i otvorene Indo-Pacifičke regije." Da podsjetimo, Tajvan nije naveden u Pelosijevoj službenoj karti putovanja koji uključuju posjetu Singapuru, Maleziji, Južnoj Koreji i Japanu, ali su se posljednjih dana pojavile spekulacije da će treća najviša ličnost u američkoj vladi posjetiti ostrvo, što je podstaklo oštru reakciju Pekinga, koji Tajvan smatra svojom teritorijom. Kina smatra da je putovanje američka provokacija i preti, kako su rekli, nepodnošljivim posljedicama za Vašington ako se nastavi.